Odlična tvoja utakmica, gol za pobjedu, tri velika boda, treća zastupna pobjeda, to je nakon mišljenja. Teška utakmica. Svi smo dali zadnji atom snage, znači svi 11 igrača, vjerujte mi, ja sam ponosan na ovu ekipu i evo, hvala Bogu, ja sam postigao ovu gol. Bilo kod drugi, najbitnije da smo pobjedili i da kupimo sa upoznanja na potpuno zastupno. Nekao ti si išao na Čirjaka koji nije provokacija, lijevi vek, čini se da si maksimalno iskoristio, koji su imao neke posebne instrukcije da se više ide na tebe ili... Dobro, cijela ekipa je dala svoj maksimum, ja sam igrao svoju poziciju, on nije na svojoj poziciji, ja sam to koliko sam mogao iskoristio i eto, hvala Bogu, pobjedili i ja sam to. Sljedeće kolo Željezića? Mi smo tri utakmice, tri pobjede, mislim da možemo dosta toga uraditi protiv Željezničara i da uz maksimum svih igrača da možemo sigurno stvariti minimum jedan gol ili pobjede. Hvala. Hvala vam.